καμίσκο, θα είναι πριντά. Εσενικό, είναι γλάβο, στις νεζούμπε, βυρουιεού, σκοελιούδε. Ήγρα, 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 σκοελιού παράβι. Ήγρα, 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 είσαι σάβι. Ήγρα, είσαι σπεσάρε, δάρε, είσαι σκοελιού παράβι. Ήγρα, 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 μπορεί να σε. Και να σε κουτάθει, κοιού να κατήλε εγώ. Poštovani gledatelji, lijep vam i srdačan pozdrav u improviziranom studiju, evo nismo mogli drukčije, ali s nama su, i to je najvažnije, treneri domaće i gostujuće momčad nakon pobjede junaka na domaćem terenu, rezultat 4-1 protiv Kroacije. Veliki pozdrav treneru gostiju, gospodinu Mislavu Karoglanu, dobar dan, i trener domaćin Stipe Grčić, dobar dan. Evo da se vratimo na početak, utakmica, prvo poluvrijeme jako teška, tvrda utakmica, a evo to drugo poluvrijeme ipak pokazao se bolji junak, vodstvo tu pokušalo su goste smanjiti, ali evo na kraju 4-1 na zadovoljstvo se ove publike, evo na prvo gostujuće. Dobro, rekao sam, mi 50 minuta imali totalno kontrolna utakmica, prvu šansu Kneževića iz iste pozicije s koje Nikić, Sender daje gol, možda čak u bolje pozicije. Slobodnjak i kontrolu posjedu totalno. Međutim, ispadamo izuzetno naivni. Ovo je treća utakmica da nam protivnik iz prvog udarca daje gol. Indikativno je da mi u tri kola nemamo nijedno obranu vratara. Nijedno obranu vratara, danas nijedan, ne krivicom vratara, nego nevjerojatna stvar. Međutim, zaslužena pobjeda je onako koji bi ovaj gol pronagrasio. Neticateljska momča, tu neiskusni igrača i na koncu iskustvo ovakvim utakmicama često je značajno tako, gdje oni daju ekspozicija van 16-terca Eurogolove, tako da isto tam prijatelju i kolegi Stipe Grčiću i na. Evo, domaći trener Stipe, kako je vaše gledište utakmice i kako ste vi vidjeli taj svoj sastav i cijelu utakmicu? Ja sam se složio sa kolegom Mislavom, prvo polovrijeme i prvih 50 minuta, mislim da je to bila neka šahovska partija u polju, već sam se mi dogovorio da ćemo mi strpljivo, znači čekati svoje neke šanse, nećemo letiti, kako tako će se igrati 10 minuta i mi na kraju smo to iskoristili i zasluženo. Ponovno Petar Bašić i Iško, istaknuli smo ga i u drugom kolu nakon te utakmice u Pločama. Evo peti pogodak nakon tri kola, ovo je sigurno jedna nevjerojatna realizacija i prvi strijelec sada lige. Dobro, mislim, ja sam već zadnji put sam rekao za Petra Bašića i Iško, mislim da je to moje mišljenje najbolji igrač lige i mislim da je moj za veći minuta. Odlučili ste se za prvo poluvrijeme i u stvari početak utakmice, tu promjena Andrić i Andrekti, čini se da je jako dobro bilo ta promjena. Pa dobro, mi smo kroz trening tu tražili šta ja znam, gledali smo tu prema naprijed koga ćemo šta ćemo, mislim levo stvarno momak svaku utakmicu daje, ono se kaže 300%, ali ne ide ga, onda tražimo neke druge alternative, onda prije se evo. Evo za pitanje još za gostujućeg trenera, bili ste u jako teškim uvjetima ove prve dvije utakmice, prvo je bio poraz od Splita ako se ne varam i drugi također remi protiv Imotskog, evo nije se dobro otvorilo, bilo je tu dosta izmjena, ali evo nije baš želje start za Kroaciju. Gledajte, nama se desilo 8 odlazaka koji mi nisu bitni, bez obzira kako ste igrači, mi smo izgubili prije početka prvenstva. Na malom nogometu, zanimljivo, dva igrača, ključna koja su trebala od lani, Stipić i Ović, tako smo danas bez evo beka penjaca i sad nas izvijedio ponovno Kuštić. Znači, mi smo praktički bez 9 igrača, znači cijela nova momčad, od toga cijeli prednji naš red je 1.98, ostali su 99. godište. Prve seniorske sezone i to je maksimalna oscilacija. Trenutno smo u klubu na jednom ili dva vezna igrača, tako da na špic igra defenzivno vezno i tu tražimo oporavak Koštića ili eventualno dolazak jednog igrača, jer izuzetno teško na Sardarišću koja je 36 godina da vuče svaku utakmicu sam po 90.
ali evo sigurno će biti i onako teško razdoblje i u nastavku sezone za Croatiju, ne promijene li se te nekakve sitnice i u napadu, vidjeli smo i danas, pa i u obrani. Dobro, ja sam pozitivan, ništa me ne može lomiti. Ova danas utakmica mogla biti totalno drugom smjeru. Da smo mi dali taj prvi gol, junak bi bio taj koji bi grcao i onda se minja ponos utakmice. Ne umanjujući ni malo pobjedu junaka. Protiv Imotskog totalna dominacija, realno je bilo 7-8-0. U Splitu totalna dominacija, 60 posljednjih minuta, gdje daje kardinalne pogreške kao i danas, gdje vraćamo vrataru, ljudi nam presjeku lopte. To je naivnost i tu, za tu naivnost ja preuzimam odgovornost, a ne krivim ničega. I evo na kraju, za domaćeg trenera, iduće kolo, četvrto gostovanje u Dubrovniku kod Goška, sigurno jedno jako teško gostovanje, znamo da je tamo jako izraženo i ono domaćinsko suđenje koje mnogo puta i uzme dosta maha. Evo, pogled na tu utakmicu i najava tog susreta. Ovo što se tiče suđenja, ja to uopće ne komentiram, to nije na mome nivou, sudci rade svoj posao, najbolje što znaju, sad će on obriješiti na jednu, na drugu stranu, ja to neću ulaziti, a što se tiče nas, mi ćemo pozoviti tjedan se normalno regenerirati, pripremiti se za Dubrovnik i ići dolu po neke pozitivne. Sigurno lijepo, 3 pobjede na početku, 9 bodova i ova prekrasna ambijent gradskog stadiona u Sinju, sigurno 700-800 gledatelja. Ništa, nema tu nikakve euforije, prvenstvo je tek počelo, tako da treba i svaku utakmicu po utakmicu, a što se tiče naših gledatelja, ja im stvarno srca zahvaljivam na podršci. Davno sam rekao da su oni naš 12. igrač i da oni puno znače. Hvala našim trenerima, puno sreće. Hvala. Nakon trenera s nama je igrač Junaka Petar Botica. Petre, dobar dan ti na početku, idemo odmah na utakmicu. Najzaslužniji, ja bih rekao, za najprvi pogodak, tu ste presjekli loptu negdje na polovici terena i eto, desilo se to da je Junak poveo i evo na kraju pobjedio 4-1 za Junak protiv Kroacije. Pa evo, prvo dobar dan vama, vašim gledateljima. Dobro, nije to bitno ko je zaslužen. Igramo stvarno ko je ekipa, dišemo jedan za drugoga i svaki pogodak je plod cijelog rada ekipe, tako da ne treba izvati pojedinca, ali svi smo tu skupa, pobjede, poraze, jedan za drugi. Jako lijepo, 9 bodova, 3 pobjede na početku, ne samo za ove gledatelje koji su u velikom broju pohodili, nego za sam sustav igre i za samo raspoloženje u momčadi. Pa je sigurno da je lipše trenirati, igrati kad imate dobru zalihu bodova. Moramo priznati da smo se potajno i nadali tome, bez obzira na prošlu sezonu kako je završila. Znao smo da imamo kvalitetu, pojačali smo se na određenim mjestima gdje nam je to tribalo i tri pobjede u tri utakmice. Sigurno nagovješta jedne dobre budućnosti za Junak i nehvatanje onog opstanka kao i prošle sezone u zadnjih kolima. Pa je, vidite, teško je sad govoriti o nekoj budućnosti, imamo utakmicu po utakmicu, dobro smo krenuli, trebamo nastaviti raditi, trenirati. Imamo dosta širok kadar igrača, tako da to bi na kraju trebalo biti dobro. Na kraju gostovanje u Dubrovniku kod Goška, znamo kako to sve iziskiva i znamo kako to ide se u Dubrovniku, ali evo komentar na taj susret, komentar na tu utakmicu četvrtog kola, sigurno se ide na pobjedu, ali bit će jako teško izboriti u Dubrovniku. Pa je, znamo šta nam to čeka, teška tvrda utakmica, pojačali su se. Nije to ekipa od prošle sezone koja se borila za ostanak, sigurno da je to kvalitetnije dosta, ali mi znamo naš cilj. Dobro igramo, idemo nastaviti taj pobjednički niz. Hvala lijepa Petru Botici, idemo sada na sinjskog igrača, najboljeg strijelca lige i Petra Bašića Šiškog. S nama su i kapetan sinjske momčadi Teo Vardić i strijelac lige za sada i ponajbolji igrač ova sva tri kola, ja bih rekao Petar Bašić Šiško, dobar dan vam momci. I evo na početku, Junak Croatia 4-1, ajmo presjek utakmice, kako je to izgledalo iz vašeg gledišta? Pa, znali smo da će biti teško, igramo protiv bivših prvaka i pripremali smo se cijeli tjedan da će biti teška utakmica i da neće to biti kako naši navijači očekuju da riješimo mi to u prvih 10 minuta i to se i pokazalo. Prvo poluvrijeme je bilo dosta rastrgano, ali nismo htjeli srljati za razliku od prijašnjih godina kad bi mi kući jurili bezglavo i onda bi nas protivnik kažnjavao kvalitetan, što Croatia je. Mi smo čekali, bili strpljivi, dočekali svoje šanse drugo poluvrijeme gdje smo igrali odlično poluvrijeme, ja mislim možda i najbolje do sad od početka sezone i zabili 4 gola i pokazali prekrasnu igru, jer stvarno ovi momci. Sve, evo, rekao bih, pohvalio bih sve, ne bi nikoga izdvaja,
Znači, velika atmosfera je i ko obitelj smo. Na svakom treningu, na svakoj utakmici dajemo, što se kaže, 200% i to nam se vraća i cilj nam je što više gore, u vrhu tablice. A kako smo krenuli, na dobrom smo putu. U Junak uspješno plovio i trećeligaškim društvom, a ja bih rekao najviše obola svim sinjskim pobjedima. Petre, evo, peti pogodak u tri kola, dobro te krenulo. A dobro, dobro, ne bih htio nikoga izdvajati, mislim da je to plod cijele ekipe i stvarno bih htio čestitati svima na današnjoj pobjedi, jer smatram da je stvarno velika pobjeda. Teo je rekao, prvo povremeno smo možda malo htjeli to riješiti u prvih 10-15 minuta, ali to tako ne ide, znamo svi kako je Kroacija momčad, da, a mora reći, igraju najbolji nogomet u ligi. Ali mislim da smo drugo povremeno stvarno odigrali vrhunski i mislim da su imali on jedan udarac u okviru, to je bio taj gol. A drugo povrijeme je stvarno bilo super i nadam se da ćemo ovako nastaviti dalje i nastaviti ovaj niz na povjerenost. Prekrasna atmosfera ovdje u Sinju, nije se ni sumnjalo sigurno i znalo se kako sa dobrim rezultatima dolazi i publika na gradski stadion, evo vidjeli smo i danas. Pa je sigurno, lijepo igra pre punim gledalište, mislim da smo to zaslužili svojim igrama i mislim da će iz kola u kolo biti sve više i više gledatelja, prezentiramo jedan lijep nogomet. Borimo se jedan za drugo ili se bacamo se na glavu i to je put uspjeha i to je jedini pravi put. Imamo taj spoj mladosti i iskustva, nas tu par stariji i stvarno ovi mlađi slušaju, rade. I evo vidjeli ste danas Šigiško zabije 2 euro gola, zabije mali Mateo euro gol, četvrti, znači mali Mateo tu prođe, nagradi ga, znači uvijek te nagradi, daje 200% u sebe, nagradilo bi zabio onaj auto gol. I mislim da se možemo veseliti daljem dijelu sezone, jer stvarno smo na dobrom putu i gušt je biti dio ove ekipe i dio ove momčade, stvarno je užitak. Evo i za kraj, sigurno teško gostovanje četvrtog kola kod Dubrovnika. Znamo sve kako što ide, ali Gošk opet jako teška momčad i jako teško će biti uzeti bodove u Dubrovniku. Je, oni su vaš domaćinska ekipa, malo to dole uzme bodove, ali nemamo, idemo bez pressinga i ja mislim da ćemo mi dole igrati dobru utakmicu i ako ne možemo pobijediti, bar da ne izgubimo i to je to. I samo priželjkivati da se ne hvata onaj opstanak u zadnjim kolima, a evo dobro se otvorilo, nadamo se da neće tako biti. Ma, normalno da neće, idemo na prvo mjesto i to je to. Eto, hvala kapetanu i Petru Bašiću Šišku, idemo dalje u rubrici Oko Sokolovo. Nastavku naše emisije Zviždaljka u rubrici Oko Sokolovo ponovno imamo sve ono što se događalo u proteklom tjednu na terenima mlađih kategorija. Sve će nam to prikazati u narednom prilogu kolega Milan Buljan. Odlični rezultati u mlađim kategorijama. Od 4 odigrane utakmice, 3 pobjede i 1 remi. U sklopu trećeg kola pioniri i kadeti su gostovali u Vranjicu kod Mladinca gdje su upisali 4 od 6 mogućih bodova. Prvi su na teren izašli pioniri, a u tom susretu dominirala je čvrsta igra u kojoj nije viđen niti jedan pogodak. Na kraju, reklo bi se, zacementiranih 0:0. Uslijedila je utakmica kadeta, u kojoj su sinjski plavi nadvladali vršnjake iz Omladinca rezultatom 1:3. Nakon početnog opipavanja snaga, Omladinac je iskoristio grč Junaka i poveo u 26. minuti susreta golom Ante Žaje. No, nije trebalo dugo čekati da se momci Zlatka Runje vrate u igru. U 35. minuti Domagoj Tomašević utakmicu vraća na početak. Rezultat na poluvremenu je 1:1. Odlično otvaranje drugog poluvremena kada Junak prelazi u vodstvo pogotkom Bože Vučkovića. Petnaest minuta kasnije, konačan rezultat postavlja David Kamber za pobjedu Junaka 1:3.
Uslijedile su utakmice četvrtog kola gdje su pioniri i kadeti junaka dočekali goste iz Biograda i ostvarili dvije pobjede. Za razliku od prethodnog kola, pioniri se ovoga puta nevjerojatno otvorili utakmicu. Već u petoj minuti Niko Rančić zabija za vodstvo 1:0. Tek dvije minute kasnije Noa Poljak povećava rezultat na 2:0. U 19. minuti Damir Stanić pogađa za visokih 3:0. Ipak, u 27. minuti junak prima pogodak, a strijelac za Biogradski Primorac je Josip Galešić. U prvom dijelu drugog poluvremena neprecizan je junak u brojnim prigodama. Međutim, u 61. minuti ponovno zabija Niko Rančić koji diže rezultat na 4:1. Konačan rezultat postavlja Anđelo Balajić u posljednjim sekundama utakmice. Pobjeda junaka 5:1. Kadeti su ostvarili minimalnu, ali ipak 3 boda vrijednu pobjedu. Strijelac jedinog pogotka za Sinjske plave bio je Dujo Marić na početku drugog poluvremena. U idućem kolu pioniri i kadeti gostuju kod Goška u Dubrovniku. U nedjelju su na rasporedu utakmice mlađih pionira i juniora koji otvaraju prvenstvo protiv Dugopolja na domaćem terenu. U ovoj današnjoj emisiji imamo i nešto ekskluzivno. Čak 7 godina Boris Jukić Bračulj nikome nije davao intervju, ali je zato stao pred naše novinare i u jednom glasovnom zapisu dao intervju o junaku, o njegovim koracima u junaku i o svemu onome što se događalo dok je on bio član ovog 100-godišnjaka. Pogledajmo dio tog videa, a ostalo možete pogledati na našem YouTube kanalu u toku idućeg tjedna. Publika je sasvim ne dio, jer to je jedno tijelo i treba da bude jedno tijelo. Ja sam opet malo prije rekao, sinjska publika se razumije u nogomet. I imaju puno pravo da traže i da se bolje igra, jer nisu frajeri. Nisu. I da vide napredak u toj. A pogotovo, kažem opet, oni će, i ta publika će više želiti da mu igraju domaći igrači, nego da mu dolaze od neke pa dođe tu pa provede jednostavno ne uradi ništa ili ga ne interesuje ili gleda hoće li profitirati sa nekom kunom i tako dalje. Jedino ispravan put, a to publika sinjska, oni znaju i njih treba podržati. I publika igrača, igrači da vrate sve ono što publika od njih traži. Minute naše današnje emisije došle su do kraja. Evo, još na kraju najaviti iduće kolo, četvrto po redu, kada junak gostuje u Dubrovniku kod Goška. Budite i tada s nama, a do tada budite mi živi i zdravi.